Fakultet elektronike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu pokreće tri nova diplomska studijska programa na engleskom jeziku, koji s upisom prve generacije studenata započinju već sljedeće akademske godine. Novi međunarodni sveučilišni diplomski studijski programi iz elektronike i računarstva okupili su se pod nazivom FAIR-IN, a podupire ih Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Evo kako je sve započelo. Mi zapravo razvijamo naše programe kontinuirano. Dakle, stalno ih nadograđujemo, pratimo trendove. I dakle, dugi niz godina zapravo radimo na osuvremenjivanju, a sad je došlo do koraka, do situacije kada smo odlučili napraviti malo veći iskorak i u sklopu projekta FAIR-IN, o kojeg će nam nešto više reći, evo, ovdje prisutan njegov voditelj, profesor Delimar. U sklopu tog projekta smo razvili i programe na engleskom jeziku. Zapravo će ti programi krenuti, planiramo od sljedeće akademske godine, i osim što će biti i na hrvatskom jeziku, bit će i na engleskom jeziku. Zapravo je interes studenata stranih dosta velik. Čak i veliki dio naših studenata želi pratiti predavanja i predmete na engleskom jeziku, tako da nam se to činilo zapravo jako dobrim potezom i stvarno nečim što će se jako tražiti. Novi međunarodni programi privlače imenom, a još više i sadržajem koji se skriva iza njih. Radi se o diplomskim studijskim programima u području tehničkih znanosti pod nazivom elektronika i informacijska tehnologija, informacijska i komunikacijska tehnologija te računarstvo. Ti programi će zamijeniti naše postojeće programe, ovi na hrvatskom jeziku. Dakle, to će biti u potpori Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ćemo i dalje imati programe za dobre studente, će biti potpuno besplatni na hrvatskom jeziku. Na engleskom jeziku programi će se formirati, dakle, cijena komercijalna, i tu ćemo dakle primati i strane studente, ali i domaće koji će biti tu zainteresirani. Naučit će svašta, imamo zapravo tri studijska programa sa profilima, ukupno je 14 profila se nudi. I ti profili dakle, prate i pružaju uvid u trendove, dakle najveće svjetske trendove. I mislimo da smo stvarno s tim novim programima konkurentni programima i u Europi i u svijetu. A kakva je trenutna klima tržišta rada? Čini se da je to doista tako. Studenti sa STEM diplomama u rukama najviše su traženi i najbrže nađu svoje radno mjesto, bilo u Hrvatskoj ili izvan njezinih granica. Stoga ćete sa ovim studijskim programima teško moći pogriješiti. Pa ljudi sa diplomama ovih studijskih programa moći će se zaposliti na najinovativnijim i ja se nadam najbolje plaćenim radnim mjestima u cijelom svijetu. Nedavno ste mogli vidjeti, Europska unija je rekla da će za poslove i projekte energetske tranzicije u sljedećih nekoliko godina financirati sa nekoliko stotina milijardi kuna, dakle milijardi, ne milijuna. Ako gledate neke male poduzetničke tvrtke iz Istre koje danas vrijede više od milijardu eura na tržištu, jedini su hrvatski jednorog, opet ćete vidjeti da spadaju u područje naših studijskih programa. Dakle, studenti koji završe ove studijske programe bit će izuzetno traženi, izuzetno konkurentni i tražit će ih vrlo velik broj poduzeća u svijetu. Mi trenutačno na FAIR-u u partnerstvu s našim centrom karijera imamo 200 poduzeća koje traže studente naših profila. Budućnost se smiješi ljudima s vještinama iz elektronike i računarstva, a ovi međunarodni programi FAIR-a mogu samo pomoći nama mladima da steknemo nova, tražena znanja i osiguramo si svoje mjesto pod suncem.